Dobro jutro, onda 7388 iz Zadra. Lijepo je jutro u Zadru, svakim danom je sve ljepše, stižu nam i turisti i svakim danom ih je sve više. Dolaze nam cestom, zrakom, morem, a ovi morski, ovih su dana u središtu pozornosti. Jer Zadar je domaćin godišnjeg okupljanja Med Cruise organizacije. To su svi oni što nešto znače u cruising turizmu, pa i ovo okupljanje spada u red najznačajnijih u Europi kad su kružna putovanja u pitanju. Stigli su u Stari grad Paklenicu i ljubitelji Vinetua. Obilaze lokacije snimanja filmova o najpoznatijem indijanskom poglavici. Ove godine obilježava se i 50. obljetnica snimanja čak 3 filma o Vinetu. A s dolaskom turista privode se kraju i razni radovi, pa tako ni Liburnska obala više nije gradilište. To znači da se ponovno naplaćuje parkiranje u prvoj zoni. I to od 8 do 22 sata, 6 kuna po satu. Lijepo je naravno kad nam turisti pune grad, ali jučerašnji prizor nitko nije mogao nadmašiti. Poluotok je bio pun djece. Tisuće osnovnoškolaca pokazale su što znaju o starim zanatima i vještinama. Bila je to tema još jednog dana izvan nastavnih aktivnosti. Umjesto u školi svi su na ulici. 5000 zadarskih osnovnoškolaca na danima izvan nastavnih aktivnosti pokazali su koja su znanja i umijeća usvojili uz pomoć svojih učitelja. Ne bi vjerovali, 10-godišnjakinje umjesto mobitela u rukama imaju pletače igle. Znaju napraviti sve. Možda čarape, neke majice, džempere, tako nešto. Marljivim učenicama ništa nije teško. Vještina naših baka nije zaboravljena, samo se trebalo malo potruditi. Pa na početku je bilo najteže, a sad kasnije lagano. Što još osim šalova možeš napraviti? Pa pompončiće i ne znam. Pa tako jedino smo to učili. A naučit će još mnogo toga. Naime, profesorica tvrdi da su jako vrijedne i talentirane. Ovo djecu uopće nije teško animirati jer to su djeca koja su... Ma u svakom trenutku žele nešto raditi. No za radionicu nakita djeca su mogla samo srećan upast na satove. Izvlačila su se imena. Marko se odlično snašao. Pa znači kada se pili, onda je teško je pucaju pile i tako. Ja se poslije mora polirati, brusiti i sve da bude ravno ovo sa strane. Kao i Anđela koja je naučila raditi gravure. Likovni je dobio potpuno novi smisao jer se rade stvari koje su nekada davno bile u upotrebi. Uvijek se zamažem i sama perem te prste. A naučiti jezike nije ni teško kad vam pomaže Ana Marija. Today is a wonderful day. Djeca na poluotoku pokazala su se punim pogutkom. One izlaze na ulice, do sada su bili dani otvorenih vrata škola, vrlo malo posjetitelja, eventualno roditelji koji bi sa željom upisati dijete u tu školu došli i tako dalje. Ovo je jedan novi način koji evo 6. godinu provodimo i zasigurno ćemo nastaviti sa ovom tradicijom, a učenicima to puno znači. U nekoliko sati dječje vještine zavladale su gradom. Od sutra su opet u školskim klupama. Ali ne još zadugo jer samo 2 tjedna ostala su do kraja nastave. A i mi smo idući tjedan ponovno s vama. Do tad, lijep pozdrav!